Hrvatskog sabora, sad ja tražim stanku u ime Kluba MOST-a. Još jednom želim izraziti zahvalnost vama pučki pravobranitelju na svemu što radite za osobe s invaliditetom i to smo mi kao Klub MOST-a nekoliko puta ovdje u Hrvatskom saboru govorili i istaknuli. Ako imate najnovije podatke možete me tijekom rasprave nadopuniti ili ispraviti. Hrvatski zavod za javno zdravstvo iz 2022. godine 624.000 osoba su s invaliditetom, nekih 11% nam je tu djece, to je oko 50.000 djece imamo kao osobe s invaliditetom. Držim da bi i vi trebali napraviti sve što možete da potaknemo državu, vladajuće, u smjeru sporta. Dakle, djece i mladi koji se bave sa sportom, a osobe su s invaliditetom, mi imamo u Rijeci košarkaški klub Kostrenu, baš dakle za osobe s invaliditetom, košarka u kolicima, ali puno postoji različitih sportova, parasportova i ovdje možemo kao država napraviti puno veći iskorak, pomoći tim ljudima. Vi imate slučaj sportaša koji iz Istre tri put tjedno 80 km se vozi u autu, potpuni je dakle invalid, nekih 80% osoba s invaliditetom, vozi se da bi došao na trening košarke i onda se vraća 80 km nazad. Nema nikakav suport države, nema nikakav suport lokalne samouprave i mi tu moramo napraviti puno veći iskorak kao država i potiče vas evo i da idemo tim smjerom. Sport je prevažan kao prevencija za mnoge stvari, i psihičko zdravlje i fizičko zdravlje, a kad već imamo toliko evo i djece i mladih, oko 50.000 koje su osobe s invaliditetom, ajmo pomoći svima kogod se želi baviti parasportom da se može time i baviti i jačati svoje tijelo i svoj duh. Hvala.